nažalost, nikada nisu doživjele. Raduje činjenica da je danas ovdje među nama prisutan i znatan broj mladih generacija, što nas ohrabruje i uliva nadu da će se njegovanje tekovina iz Drugog svjetskog rata nastaviti i u budućnosti. Dok je ovakvih mladih ljudi, antifašisti i njihova djela, sigurno neće biti zaboravljena. Sa nama su danas i mladi učenici naše općine. Ja pozivam Ajšu Berić da nam prva izrecituje jednu pjesmu. A 13. mračne i kišovite noći, nekoliko desetina krajiških proletera opkoljenih kod bolnice u planini pođoše na posljednji juriš protiv 10 puta jačeg neprijatelja i junački padoše u neravnoj vodi. Pjesma mrtvih proletera. U našem kraju žita klasaju rukama naših sijana. Žetva nas čeka i pjesma djevojačka, večernja, sjetna, tijana. A mi smo pali, druže, palo je žito mlado, zeleno, proljetna žetva rana. Maglene tuge uz šapat kiše, nad mrtvom pjesmom tuži. Mrtve su ruke i mrtve puške, u smrti se postrojavamo, druge do druga svoga. A njih je bilo 10 na jednoga. 10 na jednog u kišnoj noći, a mi smo umorni bili. Bili smo gladni i mokri, na jednog 10 zvijeri. 1 na 10. 1 na 10, to zar se i to može? Da, mi smo proleteri. Kad smo od kuća krenuli, suze nas mnoge prate. I rodne gore brižno šumore. O, da li će nas se vrati? Čekaju starice majke, kapuju besane noći. I pogledni s drum stražari. Vlasnik će možda doći. Doći će nova mladost, donijeti nove dane i nastavit će naše pjesme nedopjevane u živoj vatri iskovane. O, te smo pjesme počeli mi, kroz njih zborimo iz daljina. Prepoznat će u njima sestra brata, djevojka drago, a tužna mati sina. I dan će slave doći, pobjeda bit će naša, nestaće divni zvijeri. S četama slobode marširat će tada i mrtvi proletari.